mislio je tada i Blagoslov predvodio tadašnji arhidžakon časmansko-moslavačkog arhidžakonata, profesor Ivačić. I to su bili početci. Nakon 10 godina crkva je uređena, a zadnjih godina uvedeno je grijanje i stavljena fasada u crkvu, tako da je sada ova crkva doista prava vjetovnica. Da bismo mogli posvetiti ovu crkvu, potrebno je u dogledno vrijeme izraditi oltar, propovjedaonicu i klube, razglas izvora. Nadamo se da to nećemo čekati još sljedećih 10 godina. Ali najvažnije je da se ovdje nastavi izgrađivati živa crkva, radi koje je ova crkva i izgrađena. Hvala svim članovima inicijativnog odbora, koji su podnijeli najveći teret u organizaciji i prikupljanju sredstava. Hvala svim župnicima koji su se trudili i mučili oko ove crkve. Hvala gradu Grubišnom polju, gradonačelniku i suradnici, koji su redovito u okviru mogućnosti doprinosili izgradnji i uređenju crkve. Hvala vama, dobri ljudi, koji ste darovali i vrijeme i sredstva da se ova crkva može urediti. Hvala i vama, dragi moji župljani, koji ste svojim darovima i ljubavom omogućili da ova crkva, ovako lijepo zasija. Svima od srca hvala i neka vas prati zagovor zaštitnika naših svi u svijetu. Inicijativni odbor priredio je domjenak za sve vas koji ste ovdje. Zato vas lijepo molim, nemojte se razići, nego se uputimo u dom u Velikim Zrencima gdje će se održati domjenak. Evo, mi smo toga pripremili dosta, pa nemojte da tamo onda moramo tražiti ili poput onoga iz Isusove priče tražiti nekoga po ulici ko će doći jesti. Evo, još vas jedno sve pozivam u svoje ime i ime inicijativnog odbora da se odazovete na ovaj domjenak koji će se održati u našem domu u Velikim Zdencima. Sada ćemo zamoliti našeg biskupa da blagoslovi sve nas, a nakon blagoslova zapjevat ćemo lijepu našu. Draga braće i sestri, ja se pridružujem čestitkama i veselim se s vama i čestitam vam doista od srca 20 godina postojanja župe i na ovakvoj lijepoj crkvi. Našim klincima već malo vremena puno prošlo, poslije sad je davno prošao, evo to malo je sad već napeto, ali evo sad ćemo završiti, pa će biti onaj, biti će u redu. Ja sam htio samo spomenuti još jednu stvar, župnik je spomenuo župnike, časni Žagar koji je bio nakon prečasnog Čorkovića, a nakon toga je bio Mirko Valjak, nažalost koji je umro prije vremena, kojeg smo pohovali, ali se dan na današnji dan kad se spominjamo svih vjernih naših mrtvi, spominjamo posebno pobožnašću njega, koji je svoj život, dio svojega života i služenja svećeničkog posvetio i ostavio ovdje među vama, trudići se također oko ove crkve, znam da vi smo razgovarali o tome kako će to biti i kako će to izgledati. Evo, ovaj blagoslov na kraju, neka bude blagoslov za svakoga koji ćete poniti svojim domovim obiteljima i blagoslov obilno dijeliti. Znate kako Isus kaže, lijepo obilno primiste, obilno i dajte, besplatno primiste, besplatno i dajte. Nek blagoslov bude na vašim ustama, srcima, vašim očima, nek vaš život bude blagoslov svima onima s kojim se vi susrećete, a Bog će sigurno znati nas nagraditi i biti nam ona nagrada koju želimo. Veselim se uvijek kad ova crkva bude puna. Neće biti uvijek ovako danas, ali ja vjerujem da će biti češće ako se mi budemo potrudili i ako doista budemo ovdje tražiti snagu za svoj život. Gospodin s vama. Blagoslov ovoga doma, nek vam on udjeli obilje nebeskog blagoslova.
i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas. Isus je došao za uzdignuće našeg života.
Nije on došao zato da nas upropasti, nego zato da se mi spasimo po njim. I zato je razmišljanje o dobru, o Bogu, se može razmišljati u svim životnim situacijama. Sveti Pavao je oduševljeno, veselje, nada. Nada ne postiđuje. Kad se nada čovjek nečemu, kad se nada ostvarenje onoga što mu je Bog obećao, nije to šala. A to je već hodanje putem, to je već neko kaže na drugom mjestu, imanje onoga čemu se nadamo. A ta nada je ona snaga koja čovjeka vuče naprijed. I u Starom Zavjetu čitali smo o Jobu, koji je zapravo slika nade. Job koji je imao sve, i sve izgubio, i našao se u nevolji velikoj, bez ičega, bez svojih, najbližih, bez materijalnih, bez ičega, bolestan, u pepelu. Što Job govori? Ne propije. Ne viče. Ne žali se. Nego kaže, o, kad bi se moje riječi uplesale u mjet, da ih svako može vidjeti i pročitati, ja znam, moj izbavitelj živi. Dakle, ja sam svjestan toga da sam ja u mutnim tjeskovima, ali nije ovo sve u čovjeku u životu, nije ovo zemaljstvo sve što će čovjek proživjeti. Ja znam da ću ja uživati dobra koja su mi možda sada uskraćena u Bogu. On je moj izbavitelj. I to je moja sigurnost. I to je sigurnost moga života nasuprot svega onoga što čovjeku se čini da je nemoguće riješiti. Zato je Job ostao vječito kao znak, kao simbol čovjekove nade i pouzdanje u Boga. Jobu se sve vratilo i ovo zemaljskom životu, ali je on zapravo svoju puninu života doživio u zajedništvu s Bogom. Kad ću, kaže Job, iz puti svoje, dakle iz tijela svoga gledati Gospodina. To je ono što Isus rekao čovjeku, uskrsnuće. Mi vjerujemo i molimo u vjerovanju uskrsnuće tijela. Onog proslavljenog tijela, ali uskrsnuće tijela gdje ćemo mi iz puti, proslavljene puti svojih, jel dakle, žile i kostiju, gledati Boga svoga. To je nada koja nas vuče naprijed, to je nada koja je Joba držala ne samo u životu, nego u vjeru. Braćo i sestre, kad gledamo svijet u kojem živimo, mi se stalno nešto žalimo, stalno smo u nekoj krizi, stalno nešto nemamo, stalno nešto fali, nedostaje. Jest, ako postavimo ideal, da je ideal života ništa ne raditi i sve imati. Ako je to ideal života, e onda nikad neće mi zadovoljiti. Jer takav sustav, ja, koliko ja znam, vedno, to nešto sam učio u tih silnih godina, što sam poduzao po školi, ja. Takvog sustava u povijesti nikad nije bilo. Nikad. Da čovjek ne mora ništa raditi, a da sve ima lijepo živi. Dakle, nego Bog nas zove na to da mi svojim stvaralačkim radom doprinosimo i da se veselimo nešto, možemo raditi i stvarati. Tu je radost naša. Sveti Ivan Pavao II. Često citirao jednog svoga pjesnika Poljaka koji je govorio kako je rad, ljudski rad. Jedno čovjek može raditi na ovoj zemlji. Niko drugi ne može raditi. Kaže, ko on radi? Je, ako ga čovjek upregne, Bog. Nego čovjek jedino može raditi. A rad je da bi se uskrsnulo. Rad je participacija, dioništvo na Božoj stvaralačkoj snazi koja nas pritjelovljuje Bogu i već nas vodi putem uskrsnuća. Jer radom čovjek potvrđuje sebe, radom čovjek stvara boljitak svojega života i života drugih oko sebe. Hoćemo li u tom radu ostvariti više ili manje u materijalnom smislu? A čujte, nismo svi jednako spretni, sposobni, ali svatko može raditi. Meni znaje reći bake, ja imam baku od 95 godina u krevetu, kaže, joj, ništa, ne mogu raditi, beskorisna sam. Ja kažem, ne, bratica, ne. Ti radiš posao koji je najvredniji na kugli zemaljskoj. Ti možeš moliti svaki dan. Tvoj život se ispunja u molitvi za sve tvoje koje znaš i koje ne znaš. Kaže ona, pa da, pa ja molim svaki dan. Ja molim svaki dan za vas, za svećenike, za biskupe, za ove svoje koje ime dvore, za naše doma, za molim za sve, za cijeli svijet. To je posao.
To je posao neizmjerno vrijedan. A da ne govorimo, dakle, da svaki čovjek može raditi, ako učimo djecu malo, znači, da ne treba raditi, da je rad nešto ko ne valja, on je krivo učinio i mi činimo im dobro. Znači, djecu da znaju raditi i da znaju stvarati, da znaju stvaralaštvom potvrđivati sebi, radovati se da će nešto moći sami napraviti. Ne zašto školu imamo djecu? Ne zato da bi čupili ili da bi ne znam što, odali po birtijama i uzimali drogu i alkohol ili da bi probali. Školu imamo zato da bi mogli raditi, stvarati ili rade nešto što posvećuje čovjek. Jer u braću i sestri, mi danas, kad se sjetimo naših predaja, sjetimo se danas svih naših pokojnika. Oni su zadužili nas svojim životom i svojim radom. Oni su dali sebe za nas u svakom pogledu. Prema tome, mi, dok zahvaljujemo Bogu za njih koji su bili prije nas, u isto vrijeme mi molimo Boga da i mi znamo svojim radom i životom onima koji dolaze iza nas postaviti nešto lijepo, plemenito i dobro. I veseliti se. Veseliti se stvaralaštvu, veseliti se nečem što je lijepo i dobro. S Jobom znati i u teškoćama, s Pavlom u radostima, znati klicati Bogu, zahvaljivati Bogu. I ova crkva je napravljena kako? Ma nije napravljena tako da neko sjedio ili gledao, nego on se zaukali u kavi, pa se išto radi. Zašto je crkva napravljena, braće i sestre? Zašto crkva ovdje stoji? Pa ne samo zato da bude lijepo vidljivo u crkvi. Ona ima svoj smisao samo kad mi dođemo u nju i ovdje na ovom mjestu mi slavimo Boga. Slavimo Boga koji nama daje snagu da mi možemo živjeti, radosno živjeti u svojim obiteljima, u svojim domovima, sa svojim prijateljima, sa svima onima koji su oko nas, da možemo crpiti onu Božju snagu koju nam Bog daje da bismo išli prema Uskrsu. Braćo i sestre, to je posvećenje nas sami, a to je posvećenje svijeta. Jer neće svijet posvetiti netko. Ne znamo tko. Mi posvećujemo svijet. Mi svojim životom. Mi posvećujemo svoje obitelji, odnose među ljudima koje gradimo. I svako od nas ko dođe u ovu crkvu, nije došao samo radi sebe. Dakle, to moramo uvijek biti toga svjesni. Nego je došao da bi snagom Božjom mogao graditi odnose s ljudima. Jer Isus nije došao spasiti svakoga čovjeka, onog pojedinca. Danas ni svijet želi ljude podijeliti na jedinke, svaki sam. Nitko od nas na svijet nije došao sam. Bio sam nedugo na jednom simpoziju u Madridu o socijalnim pitanjima. Jedan profesor koji je laik, koji je profesor ekonomije u Bolonji na sveučilištu, govori, kaže, mi, temeljni problem svijeta danas je taj da se čovjeka individualizira. To znači da se čovjeka izdvoji iz svega. On je sam. A temeljna jedinica u društvu nije jedan čovjek, nije jedinka, nego obitelj. U obitelji se rađa život, obitelj stvara odnose, obitelj uči, obitelj je dakle polazišna točka od kojeg čovjek reče, ne od sebe, nego od obitelj. Jer uz obitelj dolazimo kad nismo svjesni sebe uopće, ne znam, evo do sedme godine čovjek nema uopće svijesti o sebi. Mala djeca nemaju svijesti o sebi, ne znam razli od klinac drži, kažeš mu tlutve struje, može upiti, će on probati malo, kako svoje, ne razlikuje, evo, dakle, odnose. On to mora naučiti, djete mora naučiti u obitelj. Dakle, obitelj je ta snaga u kojoj mi možemo narasti i koju možemo graditi društvo u kojem mjestu u kojem živimo. Obitelj, rekli smo već više puta u povijesti, je temeljna jedinica društva i crkve. Dakle, braćo i sestre, ovdje je mjesto gdje ćemo mi ispunjati srce svoje Božjom milošću, milosrđem i snagom da možemo živjeti, raditi i stvarati za boljitak i svoj osobni, i svojih obitelji, ali i cijeloga društva, cijele zajednice. I zato, evo, mene veseli da mi možemo danas blagosloviti crkvu. Blagoslovili smo je, blagoslovit ćemo i oltar na kojem će slaviti Euharistija. Blagoslivljajući sve vas. Jer blagoslov Isus kaže sam, jer da bi Isus nije trebao doći na zemlju radi sebe.
On je došao na zemlju radi nas. Ovaj oltar nije radi Boga. On je radi nas. Jer nama treba. Nama treba snaga Božja. Nama treba milost Božja da bismo mogli živjeti dostojno. Da gledamo neprestano čime nas bombardiraju mediji, jer to su sve loše stvari. Kradu, lažu, varaju, ubijaju, pronevjera, ovo, ono. Tko? Opet nisu to neke masovce, nego ljudi koji su narasli među nama. Ali to samo znači da u svojim srcima nisu ponijeli onu snagu ljudske i božanske milosti koja može čovjeka voditi putem dobra. Jer kako bi netko koji je Boži i koji je svjestan toga da ide prema uskrsnuću i prema zajedništvu s Bogom, kako bi mogao ponisiti nekoga, kako bi mogao ukrasti, kako bi mogao uzeti tuđe? Meni brat neki dan sjedimo i kaže, čovjek mi je nešto platio tamo. I platio mi 300 kuna više nego smo se dogovorili. Ja mi je samo ovako dao, ja sad vidim. I drugi dan odem i vratim čovjeku ono što je bilo. Kaže, da mu nisam vratio, ne bi on to ni primijetio. Ali ja se ne bi osjećao dobro. Ja bi se osjećao, stavno bi mi to bilo kopalo po glavi, nisam usesao nešto što nije moje. Dakle, čovjek koji je svjestan toga da ide putem Božijim, je čovjek koji može graditi pravedno, istinsko, pravedno društvo. Mi smo se naslušali o ovim pravednostima, ovakvim onakvim stvarima, koje su samo puka, riječ, prazna, ništa, toga ništa, konkretno. Zašto? Pa zato jer nema snage, nema odakle. Riječi mogu letiti, ali srca. Srca se ispunjaju ili Božjom milošću, snagom ili onom drugom snagom. Eto, braćo i sestre, ja se veselim s vama, vašoj crkvi, crkvi koja je narasla iz ljubavi, rada, truda, odricanja svih vas i vaših svećenika koji su bili ovdje. Dakle, crkva koja je narasla vama na ponos i na radost, crkva u kojoj ćete se vi sastajati kao obitelj zajednice vjere, u kojoj ćemo slaviti sveta otajstva sa svojim župnicima, sa svojim biskupom, u kojemu ćemo slaviti Boga da bismo slaveći njega stekli onu snagu koju nam on daje da bismo mogli ljubiti jedne druge i pomagati jedne drugima i graditi ljepše, radosnije, pravednije društvo u kojem živimo, u kojem ćemo mi biti zadovoljni i sretni i moći stvarati za nove generacije, za ove male koje dolaze iza nas, da i mi naučimo što je život, što je istina, što je pravednost, što je to u Hristu Božijem, u Hristu Gospodinu. Amen.